Mala ribica pliva sad, pljus, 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 more zna. Na pijesku vidi nešto sjaj. Što je to? O, kakav sjaj! Zvijezda, zvijezda, tko si ti? Morska zvijezda, kaže svi. Pljus, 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 sada dva, ribica i zvijezda. Zvijezda mirno leži tu. Ribica kaže dođi u krug. Zajedno se smiju sad. More postaje njihov grad. Pljus, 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 prijatelji, ribica i zvijezda najbolji. Pljus, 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 igra dan, zajedno je ljepši plan. Pljus, pljus, more spi, ribica i zvijezda smiju svi. Sutra opet igra dva. Pljus, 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 prijateljstva sva.